Dobar vam večer u Dnevniku, poštovani gledatelji. Dan pobjede i hrvatskih branitelja zasjenio je, nažalost, niz drugih događaja. Eugene, već godinama na današnji dan govorimo da kada se, recimo tako, svjetla ugase, Kninjani ostaju sami sa svojim problemima, nezaposlenošću, siromaštvom. Mijenjali se što nabolje, dolaze i neke nove generacije, novi narištaji. Vide li oni svoju budućnost u Kninu? Pa nažalost, točno je, Knin je jedan od neslavnih rekordera u Hrvatskoj. Stopa nezaposlenosti ovdje doseže visokih, stravičnih 30%. No ima i svjetlih primjera i pronašli smo ih kod najmlađih, kod generacije rođene nakon Oluje, generacije koja nije opterećena ratom, koja nije opterećena međunacionalnim razmiricama i koja traži svoje mjesto pod suncem, a za njihove rezultate već se čulo i van granica Lijepe naše. Više u reportaži. Rođena je u kraljevskom Kninu 2 godine nakon Oluje. Sa 16 je Matea Jelić postala kraljica tekvandoa, najbolja juniorka na svijetu. Naravno da ima puno odricanja, treba se puno posvetiti tom sportu i treba se truditi. Imamo treninge uglavnom 2 puta dnevno. Tvorac kninskog sportskog čuda zadovoljan je uvjetima rada, ali ne i financijskim mogućnostima kluba. Mi treba da idemo putovati, znači to više nisu turniri po Zagrebu, Bjelovaru, Splitu. Mi moramo jednostavno putovati od Izraela, Amerike, Australije. No nedostatku novca unatoč mladi Kninjani nižu uspjehe i na drugim područjima. Gotovo je bešuman